U vladi Republike Srpske ističu da će naredna godina biti u znaku saniranja negativnih posljedica pandemije. Nastavit će se sa reformama, ali i zaduživanjem. Dugoročno zaduženje u ovoj godini iznosi 845 miliona maraka i tolika odluka bi se trebala donijeti na Skupštini za dugoročno zaduženje. U 2020. godini je to bilo 710 miliona, znači povećanje za 135 miliona. Republika Srpska neće prihvatiti aranžman sa MMF-om od 1,5 milijardi maraka, istakla je Vidović, ukoliko bude i jedan zahtjev za prenos nadležnosti. Dodala je da za sada postoje 3 takva zahtjeva, oko kojih se treba postići saglasnost do nove sjednice Fiskalnog savjeta, zakazane za petak. Ako Međunarodni monetarni fond ne prihvati naše primjedbe i naš prijedlog kako se to na drugi način može riješiti, a da ne prenose se nadležnosti, jer tu ima stvari koje nisu u skladu sa zakonom, koje vrijede u Bosni i Hercegovini i koje vrijede u Republici Srpskoj, mi aranžman nećemo moći prihvatiti. Vlada Republike Srpske imenovala je za VD direktora inspektorata Milovana Krču iz SNSD-a. Zbog ovog imenovanja ministar industrije i energetike Petar Đokić i ministar rada i boračko-invalidske zaštite Duško Milinović napustili su sjednicu vlade, nezadovoljni jer ta pozicija u skladu sa ranijim stranačkim dogovorima pripada Đokićevoj socijalističkoj partiji.